nadam se da neće biti neutralnih jer čujem da su naši sve pokupovali tako da očekujem puno dvije trećine naših navijača i stvarno daju nam snagu. Guraju nas iz minute u minutu i nadam se sutra da će to biti sve pozitivno. Pa dobro, dan prije se volim koncentrirati, ali opet, kao čin otvoriš mobitel, ne možeš pobjeći od tih videa i stvarno, em na Instagramu, em po internetu, stvarno puno videa izađe i s jedne strane ti da jedan motiv je više naravno kad vidiš koliko ljudi naših dođe u, u drugu zemlju i daje nam podršku tako da gula će nas i kao što sam rekao nadam se da će to sutra biti pozitivno da ćemo napokon digniti taj trofej.